Evo, danas ste na sudu, povodom vaše tužbe protiv društva Marjan, tražite 25.000 kuna vezano za komentar objavljen na Facebooku, a koji se odnosio na članak koji su donijele novost. Ne, nije baš tako. Ne, evo, ispravite me. Vrlo relevantno društvo Marjan, do čijeg mišljenja mislim, jer sam i bio član 80. godina kao moja majka i kao moj djeda, je insinuiralo da sam ja 2005. godine kao gradski vijećnik djelovao koruptivno i digao ruku za izmjene GUP-a koje je učinilo to da je parcela koju je naslijedila dijelom moja supruga postala građevina. Ja se cijeli svoj život borim, a to sam i sa svojim životopisom i sa svojim dosadašnjim radom dokazao, da se borim protiv korupcije i pogodovanja. Ovdje sam bio izravno u predizborno vrijeme optužen da sam djelovao koruptivno. Moram, nažalost, na sudu dokazati da nisam koruptivan, nam je nanesena šteta i meni i moje obitelji i obitelji moje supruge. Ponavljam, moja supruga je naslijedila 1/12 jedne male parcele koja nije u području na kojem neko želi da bude. Ja ne želim. Ona je tu djedovina, to je parcela od 1100 metara kvadratnih na kojemu se ne može graditi ništa. Optuženi smo i optužen sam ja u predizborno vrijeme da sam digao u ruku daleke 2005. godine da to bude građevna parcela. To je neistinito i niste to moram dokazati. Niste ruku. Bilo je glasanje na gradskom vijeću. Gradsko vijeće je donijelo GUP 2005. godine u prosincu mjesecu sa 20 glasova za i 5 protiv, koje nije tu parcelu učinilo građevnom. Nije. I to u svojoj tužbi dokazujem. Dobro. Hvala vam lijepo.